Pa evo, ponovo smo na 101. Dužijanci. Kažu ljudi da je prvi 100 godina teško, posle ide lako. Mi vidimo da i dalje ide dosta teško, ali evo, drago nam je da ćemo i ovu dužijancu, mislim, napraviti da bude dostojanstveno, možda sa malo skromnim sredstvima, ali sa većim entuzijazmom pojedinih ljudi. A što se od svega drugog tiče, dužijanca ili je završetak jednog ciklusa. Ove godine je pšenica bila prosječnog roda, smestili smo je, prodali jedan deo, stavili u silose na čekanje i čekanje cene, a već razmišljamo o problema koji nas već susižu, to je suša u kukuruzu i normalno nova setva. Problema ima kao i svake godine, ove godine malo izašli dodatno, sve je neizvesno, ne znamo još uvijek ni ko će nam biti ministar poljoprivrede, ni kakva će biti strategija za ovu godinu, ti se posticaje i ostalo, ali mislimo da ove godine će biti onako kako mora biti, a nama je važno da i ovu godinu završimo i da napravimo dužijancu, da i drago mi je da još uvijek ima ljudi i gosti koji se odazovu i ljudi koji su entuzijasti, hoće da rade i takmičara, pa bilo je teške godina, preživjeli smo i nadamo se da i ne možemo očekivati da mnogo bolje dolazi pred nama, ali uz dosta truda i napora i Božju pomoć mislim da ćemo preživjeti.